O bokvici se puno toga može pročitati na internetu. Na primjer, gdje raste, kada se sakuplja, što se sve od nje može raditi, koja su joj ljekovita svojstva. Tako piše da je bokvica izuzetno ljekovita biljka, da liječi sve i svašta. Ne znam, možda je to istina. Međutim, ono što znam je da sirup od bokvice ili serum od bokvice zaista pomaže kod problema s kašljem ili s disanjem, takvih vrsta zdravstvenih problema. Metoda koju ćemo pokazati u videu, dakle metoda izrade sirupa ili seruma, se sastoji od toga da se listovi bokvice uberu prije cvjetanja, dakle u proljeće, malo se operu, prosuše i zatim se slažu u galon, dakle red bokvice dosta nabijenih listova, onda red šećera i tako dalje, jeli, do vrha. Zatim se taj galon zakopa na određeno vrijeme. Zašto se zakopa, stvarno nemam pojma, ali evo, to je neka tradicija i to je način izrade takvog sirupa. Pa evo, u nastavku videa ćemo vidjeti kako se to radi.